Treneru, evo pri kraju smo duge, naporne sezone, u ovom trenutku, dakle, u samoj završnici odlučujete sami o sebi. Kako slačionica diše? Je sad teže možda psihološki pripremati momčadi ili taktički? Pa slačionica diše stvarno dobro. Mi smo napravili jedan, rekao bih, kratki sastančić 10 kola prije kraja, gdje smo onako razgovarali o cjelokupnoj sezoni i gdje smo bili sretni da 10 utakmica do kraja, gdje mi odlučujemo sami o sebi. I na kraju evo došli smo do zadnje utakmice, gdje smo sve odradili nešto rezultatski uspješnije od drugih, ali eto, došli smo do toga da sukus cijele sezone se svede na jednu utakmicu i na, recimo, najvažniji trofej za juniorski uzrast je HNL trofej. Sada na recentne utakmice, ako se osvrnemo, dakle, čini se da ste i vi u, recimo, uzlaznoj formi, 8 golova u dvije utakmice, El Gorica 3-1, pa 5-1 u Varaždinu. Pa igramo dobro stvarno cijelu sezonu, igramo dobro ako uzmemo u obzir sve stvari koje se događaju sa juniorskom ekipom, što je normalno, a to je često osipanje u odnosu na potrebe prve momčadi, pa u odnosu na neke igrače koji u veću zimu odlaze na posudbe itd. Tako da i ova grupa igrača je generalno potpuno nova u odnosu na grupu koja je igrala proljeće. Jako dobro su radili, stvarno skidam im kapu za cijelu sezonu jer izmrcvarili smo i do maksimuma. Odigrali ste koliko? Blizu 69, 60 utakmica. Da. Još kad tu dodamo, dakle, Al Aptal je bilo i Premier Liga, bilo UEFA Youth League, prvenstvo, kup, naravno, kako to sada izgleda iz ovog kuta, teško bilo balansirati u cijelo toj priči? Pa bilo je teško balansirati, ali svaka čast igračima. Nama je bilo jako bitno da mi kao treneri tu nešto ne zabrljamo između utakmica, da igrači uvijek budu friški i svježi za utakmicu, da budu motivirani, da budu svjesni prilike koju su dobili. Kada smo radili analizu sad cijele sezone, mi smo igrali 20 utakmica sa europskim momčadima koje su stvarno prikazale jako dobar nogomet. Raznovrstan nogomet gdje smo uvijek morali ostati svoji, ali lagane prilagodbe raditi i stvarno smo u većini bili jako dobri. Slijedi dakle Osijek koji je već poslao upozorenje i pobjedom u ovoj zaostaloj utakmici protiv Hajduka, ali i Jesenas kad je pobjedio Dinamo. Pa da, jako neugodan protivnik. Ono što je meni veliki respekt prema Osijeku, što oni svaku utakmicu igraju, rekao bi, sa istim žarom, htjenjem, željom da tu utakmicu i pobjede. To su pokazali i protiv Osijeka, protiv Hajduka. Odigrali su maksimalno koliko su mogli kod kuće i na kraju zakomplicirali prvenstvo. Eto i zadnja utakmica koja nas čeka doma, kao i svaka, vrlo, vrlo zahtjevna. Hvala Ivane i sretno. Hvala. Luka, evo dan prije utakmice, kako je raspoloženje? Sad smo tu u ovoj kulisi na kojoj sutra igrate protiv Osijeka. Reci, činjenica da odlučujete sami o sebi, jel to stvara nekakav pritisak ili jača samopouzdanje, u kojem smjeru sad ide to? Pa da, sutra nas čeka to zadnje kolo protiv Osijeka. Odlučujemo sami o sebi. Igramo na našem glavnom stadionu, na Maksimiru. Hvala klubu koji nam je to omogućio. Sama činjenica o tome da odlučujemo sami o sebi sigurno ne stvara baš neki preveliki pritisak. Moramo pobijediti utakmicu i daćemo sve od sebe da konačan rezultat bude u našoj koristi. Jeste u situaciji da odlučujete sami o sebi, međutim Osijek je ipak i pokazao svoju snagu i na neki način je to i upozorenje i ovaj rezultat protiv Hajduka, a i rezultat Jesenas kad je vas pobjedio, jel sa 1-0? Je, sigurno. Izgubili smo prvi dio polusezone u Osijeku 1-0. Sad smo vidjeli prije dva dana su pobjedili Hajduk u Osijeku, tako da sigurno jedna nezgodna ekipa, mi smo ih dobro izanalizirali, vidjeli njihove prednosti i mane, tako da mi ćemo gledati naravno samo sebe i okrenuti se svojoj igri pa što rezultat donese. Kad bi ti sad se osvrnuo na sezonu, naravno ono najvažnije tek predstoji u subotu, ali ipak mali rezime, u ovom trenutku bili ste raštrkani na više strana, imate i prvenstvene utakmice, igrali ste Al Aptal, Premier League Cup, UEFA Youth League, dakle, je se teško malo snaći u svemu tome? Je, sigurno, bilo je puno natjecanja, puno putovanja, naravno. U Al Aptalu smo, nažalost, ispali u četvrtfinalu protiv Valencije. Sigurno, bilo je puno utakmica, ali
mladi smo, tako da ima energije za sve. Što se tebe osobno tiče, kapetan si juniora, a evo približio si se prvoj momčadi, ova kulisa ti više nije toliko strana, često si ovdje, barem za sad, na klupi, uz prvu momčad čekaš taj premijerni nastup, samopouzdanje pretpostavljam jače. Je, istina, da. Nisam još nastupio, očekam da ću skorije vrijeme nastupiti na stadionu za prvu momčad, tako da nemam nikakvu tremu, sigurno je lijepa stvar da će doći navijači, tako da mi ćemo se potruditi da oni budu sretni kao i mi nakon utakmice. Luka, hvala ti i sretno. Hvala.